Hrvatsko izaslanstvo stiglo je prije podne u Sarajevsku zračnu luku, odakle je u Umproporovim transporterima došlo do zgrade predsjedništva BiH. Uz predsjednika Tuđmana tu su potpredsjednici vlade Granić i Škegro, ministar obrane Šušak, predstojnik Šarinić, gradonačelnik Mikša, predsjednikov savjetnik za unutarnju politiku Pašalić, general Praljak, Jakov Binenfeld, dr. Lang, Stipe Čujić, dr. Ivo Jelić, Anđelko Vuletić, veleposlanik Vranicani i drugi. Ispred predsjedništva BiH brojni su građani pljeskom i uzvicima Franjo, Franjo dočekali hrvatskog predsjednika. Ispred predsjedništva general zbora Ante Roso i veleposlanik Sančević zaželjeli su dobrodošlicu gostima iz Hrvatske. Predsjednik Izetbegović, predsjednik Federacije Zubak i potpredsjednik Federacije Ganić, premijer Silajđić i drugi dočekali su goste. Predsjednici Tuđman i Izetbegović razgovarali su u Sarajevu u 4 oka, bilo je riječi o bitnim pitanjima bilateralne suradnje i sveukupnim odnosima Hrvata i Bošnjaka muslimana. Razgovori su bili, mislim, veoma svrhoviti, jer smo razgovarali kako da što prije ostvarimo i federaciju bošnjačko-hrvatsku i isto tako u isto vrijeme i konfederaciju, jer je to preduvjet da bi funkcionirala i federacija. Tako da smatram da će ovaj posjet poslužiti upravo tome. A posebno sam zadovoljan, prošetao sam Sarajevom, koga doduše ne poznam mnogo, ali ipak zanimalo me kako poslije svih strahota koje je Sarajevo preživjelo, to izgleda danas konkretno. Bio mi je veoma drag susret sa Sarajlijama na ulicama. Kao što ste vidjeli, bilo je dosta svijeta, kao da su se iznenadili što ljudi šeću ulicama.
predsjednik. Posebna mi je radost da mogu predati simbol suverene i samostalne, nezavisne, međunarodno priznate Republike Hrvatske vama kao veleposlaniku Hrvatske u Sarajevu, glavnom gradu Federacije Bosansko-Hrvatske. Dame i gospodo, visoki uzvanici i gosti, drage Hrvatice i Hrvati, građani Sarajeva, otvaranje veleposlanstva samostalne i suverene Hrvatske svuda u svijetu u ove naše dane je od posebne važnosti, a razumije se ovaj trenutak službeno otvaranje veleposlanstva u Sarajevo u trenutku dolaska hrvatske delegacije ima i posebno povijesno značenje, jer je to znak da odlučno ostvarujemo Vašingtonske sporazume o stvaranju Federacije Bošnjačko-Hrvatske i konfederacije te federacije sa Hrvatskom. To je dokaz da smo mi u uspostavi samostalne demokratske Hrvatske, u pomaganju hrvatskog naroda da sačuva svoj opstanak u Bosni i Hercegovini protiv srpske agresije, u traženju puta da se ostvare prijateljstvo sa bošnjačko-muslimanskim narodom, došli evo do stupnja kada sa svojim tim sporazumom o stvaranju Federacije i konfederacije otvaramo put okončanja rata, agresije, tragedije Sarajeva i Bosne i Hercegovine i ne samo to, nego time usklađujemo svoju nacionalnu i državnu politiku sa politikom onoga svijeta koji želi da se okonča kriza na tlu bivše Jugoslavije i da se stvore pretpostavke za novi međunarodni poredak u ovom dijelu jugoistočne Europe i susjednog Balkana. Dame i gospodo, sretan sam što sam ovdje među vama, upravo zato što to znači navješćuje promjenu i okolnosti unutar Bosne i Hercegovine i u svijetu u odnosu na tu najzamršeniju krizu s kojom je svijet suočen. Uvjeren sam da smo na kraju tragedije koju ovaj grad, koju je muslimanski narod i hrvatski narod s njime i u Bosni i Hercegovini i u Hrvatskoj morao proživjeti. Mi se možemo ponositi time da je hrvatski narod dao velik doprinos očuvanju Bosne i Hercegovine, da je opstao ovdje i da evo sada možemo ubirati plodove za trajno zajedništvo Bosne i Hercegovine i Hrvatske i zato da nas je svijet upravo priznao zbog toga što smo vodili principijelnu politiku i što smo dokazali da smo sastavni dio onoga svijeta koji nastoji da ukloni agresivne postupke u ljudskoj povijesti i koji traži puteve mira na svakom djelićku kugle zemaljske, a nažalost ovo je bio takav predio kugle zemaljske na kome se dogodila najstrašnija tragedija ne samo u ovom stoljeću, nego li i u duljem povijesnom razdoblju. Gospodine veleposlaniče, čestitam vam na
otvaranju veleposlanstva. Želim vam uspješan rad u zastupanju Hrvatske, ali danas prije svega u potpomaganju da se federacija u Bosni i Hercegovini, koja je već dobila znači predsjednika u hrvatskom čovjeku Krešimiru Zubaku, da se što prije oživotvori, a isto tako da se što prije također uspostavi i oživotvori konfederacija između federalne Bosne i Hercegovine i Hrvatske, jer to je pretpostavka da bi hrvatski narod u cjelini bio ne samo jednakopravan, nego li za trajna vremena siguran njegov opstanak u Bosni i Hercegovini i trajno zajedništvo i jedinstvo Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Dopustite da vam kao sjećanje na ovo službeno otvaranje veleposlanstva damo ovaj spomen hrvatskog grba. Gospodine predsjedniče, dobro nam došli. Živi i zdravi bili i srećan nam dolazak. Hvala. Da, ja sam sad zato uzeo stvari, to probam da ne sastavim. Pod dubokim sam dojmovima i mislim da će ovaj posjet poslužiti rješavanju konkretnih pitanja odnosa između Federacije i Hrvatske, a da će i pospješiti dati poticaja što bržom oživotvorenju tih naših ciljeva koji nisu samo naši. Sa svojim sporazumom, prihvaćanjem Vašingtonskih sporazuma koje smo zapravo mi svojom politikom uveliko pripremili, mi smo sa Bošnjačko-Hrvatskom federacijom i konfederacijom sa Hrvatskom uskladili naše nacionalno-državne ciljeve i interese sa interesima zapadnog slobodnog svijeta koji nam želi pomoći i aktivno se angažirati da se stvore ovdje pretpostavke za novi međunarodni poredak. A Hrvatska, a sada i konfederacija je u tom smislu jedan od bitnih čimbenika. Gospodin Finci, gospodine predsjedniče, velika mi je čast što imam priliku da vam se i osobno zahvalim na svemu što je Republika Hrvatska učinila za dobrobit ljudi koji su odavde prešli i žive danas pod vašim okriljem. Hvala lijepa. Kao što znate, i ja osobno i hrvatska vlada i posebno ministar obrane Šušak učinili smo sve da pomognemo profesoru doktoru Langu i gospodinu Binefeldu da učini na spašavanju ljudi, ne samo Židova, nego i drugih iz Sarajeva. Ja se radujem da je do ovoga došlo jer smo to iščekivali već duže vremena i vjerujem da će ovim biti i otvorene perspektive života i opstanka prema onome što se čelnici država dogovore da se zaštiti hrvatski narod ne samo u gradu nego i u Bosni i Hercegovini, da ostvari jednaka prava sa svim drugima koji žele opstati i živjeti u Bosni i Hercegovini. Kakav je trenutak Hrvata u Sarajevu? Koliki je potencijal ovdje? Pa ovdje još živi negdje oko 30.000 Hrvata, ali prilično slabe perspektive i očekujemo da će politički dogovori i politička nastojanja otvoriti i druge perspektive kao što je obrazovni, školski, zdravstveni i ekonomski prosperitet, zapravo perspektive koje su tako potrebne da bi ljudi mogli živjeti, ostati, osjećajući se sigurni u svome domu i u ovom gradu kojega osjećaju svojim gradom, hrvatskim gradom u ovoj Bosni i Hercegovini. Idemo s time naprijed. I ovdje imamo urednika, ovdje imamo suradnju i to će biti naš dnevnik. U jednom danu dočekati u Sarajevu, napačenom, izlučenom, obranjenom Sarajevu koji su obranili i Hrvati iz Sarajeva, dočekati dakle predsjednika Republike i dočekati dan kad se otvara veleposlanstvo Republike Hrvatske ovdje, zaista ne znam je li to zbilja ili je to san.
Zbilja je zbog toga što smo došli do politike, definirali smo politiku koja je interes hrvatskog naroda u cjelini, interesu Hrvata Bosne i Hercegovine i mislim da je ovaj današnji dan rezultat jedne takve politike, jedne dosljedne politike koju je vodio i predsjednik Tuđman i Hrvatska demokratska zajednica. Hrvatsko i bošnjačko izaslanstvo razgovarali su i dogovorili niz konkretnih pitanja. Pripremljeni su sporazumi i konkretne mjere o pomoći u humanitarnim pitanjima, u skladištima, u socijalnom osiguranju, u zapošljavanju. Bilo je niz dogovora u području ljudskih prava, povratka raseljenih i izbjeglih, o zdravstvenoj zaštiti. Potpredsjednik vlade Bukvić, ministar gospodarstva Smajlbegović i potpredsjednik Škegro razgovarali su o imovini dviju država koja je ostala u susjednoj državi, o vizama za poslovne ljude BiH, o olakšavanju prolaska kroz Hrvatsku, o depozitu kod izvoza robe i provoza kroz Hrvatsku, o skorom stavljanju u funkciju luke Ploče, o provozu robe i otvaranju što prije može autobusne redovne linije Split-Sarajevo. U velikom broju pitanja postignut je visok stupanj suglasnosti i međusobnog razumijevanja. Hrvatsko izaslanstvo popodne je nastavilo svoj program, pozdravljeno od velikog broja Sarajlija. Ima kontekst Thank you.